Ovogodišnja sezona utrkivanja u vrhu brdskog biciklizma otvorena je u Alpštatu u Njemačkoj. Svjetski kup, prema običaju, je otvoren utrkom u eliminatoru. Uskim ulicama Alpštata moglo je proći 4 natjecatelja. U finalnoj utrci ženske kategorije pobijedila je aktualna svjetska prvakinja Aleksandra Engen iz Švedske. U muškoj kategoriji slavio je Austrijanac Daniel Federspiel, dok je Slovenac Miha Halzer 3. mjestom ostvario još jedan zapažen međunarodni rezultat. U nedjelju su na rasporedu bile utrke olimpijskog krosa. U prijepodnevnoj utrci startale su natjecateljice u ženskoj seniorskoj kategoriji. Pobjedu je odnijela Eva Lechner iz Italije. Drugo mjesto pripalo je bivšoj svjetskoj prvakinji Maji Włoszczowskoj iz Poljske. Prvi krug svjetskog kupa okončan je utrkom muških seniora.
Olimpijski i svjetski prvak, Francuz Julien Absalon, poveo je u prvom dijelu utrke, no nije imao sreće i morao je odustati zbog kvara zadnjeg mjenjača. Mladi Australac Daniel McConnell polako se probijao prema čelu utrke i uspio je u završnom sprintu ostvariti svoju prvu pobjedu u svjetskom kupu. Drugo mjesto osvojio je Španjolac Sergio Mantecón Gutierrez, a treći je bio aktualni olimpijski prvak Jaroslav Kulhavi iz Češke.